A ovoga, ali imate kakve rituale prije utrke? Ne znam, ono, ujutro, ili posebne neke, ili zajedničke? Mi imamo inače dosta da pridajemo pažnju vjeri, jer jedno samo tako smo odgojene. I mi svaki put prije trke i prije svega uvijek se pomolimo, i ako je neka crkva u blizini, uvijek idemo i zapalimo sviću, i to je jednostavno nas to nekako ispuni danas nogu za trku koja slijedi i općenito za natjecanje, tako da mislim to je jedan od naših rituala i uvijek imamo ili lanči sa križem ili norokvicu i onda ono prije... Znači možete ono, kad veslate možete imati lanči, znam da su nekim sportovima mora skinuti to. Možete. A koliko vam vjera znači ono u sportu? Mislim, jel vam pomaže, ona vas gura naprijed i kako? I koji vam je najdrži svetac, jel imate nekoga, Sveti Ante ili... Sveti Ante mami. Sveti Ante mami. To je naša župa, isto Sveti Ante. To je moj. Meni je Sveti Ante najdraži, jer ovdje sam nešto izgubim i... Znači, imate nekog sveca najdražeg? Pa, meni nije da mi je najdraži, ali pošlo mi ime da na Svetog Josipa, pa dobijem puno poklona, eto on je odraži. Njoj ime je na Svetog Ivana. Tako da ono, nemamo određenog svijeca jer vjerujemo u svih i jednostavno nam vjera, ne znam, u trci samo zahvalimo Bogu, pomolimo za nam da s noge kad je ono, kad bude najpotrebnije, i nekad jednostavno i osjetiš što je neki vjetar što te gurne do kraja. To je stvarno istina, to mogu potvrditi po sebi. A što se tiče opreme.